Dobar dan, drago mi je da smo danas u Zadru, potpredsjednik Vlade i ministar mora i prometa i infrastrukture, gospodin Butković, ministar znanosti i obrazovanja, gospodin Fuchs i ja. Zahvaljujem i čestitam prije svega rektorici Vican na ovom realizaciji ovoga sjajnog projekta, novog studentskog doma ovdje na Sveučilištu u Zadru i studentskog restorana. Projekt vrijedan nešto manje od 100 milijuna kuna, sufinanciran manjim dijelom sredstvima grada, sredstvima Ministarstva znanosti i obrazovanja i korištenja europskih fondova koji diže kvalitetu studentske usluge, možemo slobodno reći, na Zadarskom sveučilištu na jedan viši nivo. Vrlo je dobro da se to realiziralo u rokovima, bez ikakvih korekcija, sa jako dobrim vođenjem projekta i mislim da je svima koji su ovdje upućeni u aktivnosti ovog sveučilišta u Zadru, nakon studira 5.500 studenata, jasno da je ovo dodana vrijednost koja se dugo čekala. Također, zahvaljujem danas na gostoprimstvu i županu Longinu i gradonačelniku Dukiću. Imali smo vrlo sadržajne i kvalitetne sastanke za razvoj grada, za razvoj Zadarske županije. Vidjeli ste da je potpisan jedan sporazum između župana, predsjednika, predstavnika Zadarskog vodovoda i čelnog čovjeka Hrvatskih voda, gospodina Đurokovića, dakle za projektnu dokumentaciju, projekt vrijedan 1.800.000.000 kuna, koji ima za cilj dovesti vodu baš u sve dijelove Zadarske županije, osobito na otoke. Kao što znamo, to je jedan od ključnih prioriteta i župana i brojnih gradonačelnika i načelnika. Vlada tu da im u tom procesu pomogne. Bilo mi je drago vidjeti i napredak razvoja ulaganja u luku Gaženica, dakle ribarska luka, Zadarska županija, općenito centar hrvatskog ribarstva. I s te strane mislim da je ovako kvalitetna infrastruktura jedan veliki vjetar u leđa za daljnju potporu koju ćemo, kao što smo činili ovim paketima mjera i na proljeće i sada prema hrvatskim ribarima, činiti i dalje vodeći računa o ribarstvu kao važnoj gospodarskoj grani. I konačno, uvodni dio posjeta, zračna luka Zadar, ulaganje u zadnjih 6 godina, veća od 130 milijuna kuna, sjajni rezultati, dakle milijunti putnik, odnosno putnica koja je došla u Zadarsku zračnu luku, doprinosi inače izvrsnoj turističkoj sezoni. Prema riječima direktora zračne luke, možemo očekivati do kraja godine skoro 1.100.000 putnika, to je skoro za 300.000 više nego u rekordnoj 2019. I općenito imat ćemo prigodu u četvrtak i petak na danima hrvatskog turizma u Šibeniku rezimirati ovu godinu. Godinu koja je na izvrstan rast BDP-a u prvom kvartalu, na odličan rast u drugom kvartalu, zasigurno jako dobra bila u smislu rasta BDP-a u ovom trećem kvartalu, a s obzirom na mjere Vlade gdje smo omogućili normalno funkcioniranje ne samo naših građana u smislu njihovih kućnih proračuna glede cijena plina i struje, nego i hrvatskog gospodarstva i funkcioniranje svih institucija, općina, gradova, županija, vrtića, škola, fakulteta, bolnica, domova za starije, vjerskih institucija. Očekujem gospodarski rast i u četvrtom kvartalu i na taj način puno bolje rezultate nego što smo to i sami predviđali. S te strane sam izrazito zadovoljan, osobito u tjednu nakon što je ovdje bila povjerenica Ferreira, gdje je potpisan sporazum o partnerstvu za 9 milijardi eura za razvoj, regionalni razvoj Hrvatske, kohezijsku politiku u ovom proračunskom razdoblju do 2027. to jest 2030. godine. Evo, to je ono što je najbitnije. Zahvaljujem našim domaćinima i nadam se da će studentice i studenti koji će koristiti i ovaj studentski dom i ovaj restoran biti isto tako zadovoljni. Vezano uz izbore u BH, kako komentirate izjavu Ivana Penave da su rezultati izbora debakl hrvatske vanjske politike i da vaša vlada ne koristi svoja dobra? Ne znam, nisam uopće čuo njegovu izjavu, ali ona je u potpunosti nebitna, dakle jedna irelevantna i stranka i njen čelnik koji je zahvaljujući HDZ-u postao gradonačelnik Vukovara, stranka i čovjek koji nema nikakve međunarodne kontakte, nisu pridonijeli niti jednog milimetra za jačanje položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da bi kao kontraargument ovim naklapanjima danas njega i Mostovaca i Milanovića
trebalo vrlo pažljivo slušati izjave bošnjačkih političkih stranaka u Bosni i Hercegovini. Kad čujete njihov stav o tome što je učinio i kako je učinio i kad je učinio visoki predstavnik Schmidt, onda ćete na jedan put čuti izjave HDZ pobjednih izbora, Schmidt riješio problem Hrvata u Bosni i Hercegovini, osigurao im participaciju u vlasti. Znate, kad to kaže onaj koji je de facto opstruirao dogovor političkih stranaka, onda to je puno bliže istini nego ovi koji nisu imali apsolutno veze s ničim. Ovi Most i Domovinski pokret su apsolutno nebitni u bilo kojem segmentu međunarodnih odnosa, a Milanović je isključivo radio štetu, pa je onda danas kao jedan poraženi, kako bi to čovjek rekao, ljubomorni luzer, krenuo napadati rješenje koje je donio Schmidt zahvaljujući lobiranju vlade, a ne njega, dakle, unatoč i uprkos njemu, zaštitili smo prava Hrvata. Pročitajte ostalo izjave Dragana Čovića, čak manipulira i sa njegovim izjavama. Dakle, to je jedan kontinuirani destruktivni pristup koji, ja moram priznat, ne znam u biti više za čiji račun to oni rade. Umjesto da kažu hvala, cijenimo što ste napravili, oni dalje rade neprijatelje. Čak i sad nakon izbora ne zna kako se zove Christian Schmidt. To da nije žalosno, bilo bi smiješno. Možda jedno lokalno pitanje. Recite, gospođo. Evo, nije vas bilo dugo ovdje, međuvremenu se digla prašina oko odluke vlade koja još nije donesena, da se dom županije, grada doma županije, preda Zadarskoj na biskupiji. Kad ćete to, je li ustrajete na tome, hoće li se to dogoditi čada? Pa ne bih rekao da mi nije bilo dugo, možda vas nije bilo kad sam ja bio zadnji put tu, mi smo ovdje zadnji put bili 4. kolovoza, da pače cijeli turistički sektor iz čitave obale bio je ovdje u Zadru, u Punta Skali, dakle bili smo ovdje i razgovarali o uspjesima ne samo Zadarske županije i Zadarskog turizma, nego cijele Hrvatske, a to ćemo sad ponoviti u Šibeniku za 2 dana. Što se tiče ovoga projekta, o njemu vodi računa nadležno ministarstvo, graditeljstva, prostornog uređenja i ovisno o daljnjim razgovorima, dogovorima županije, biskupije, ministarstvo će se taj projekt razvijati. Mislim, 90% njihovih naslovnica su o meni, 90% njihovih stranica su negativne o meni. Imati i zrnce kredibiliteta da im dam važnost bilo bi previše. Dakle, riječ je naravno o pokušaju uskokovog optuženika, kako bi rekao njegov kompanjon iz Slovenske, dakle kriminalca, koji nastoji sada izmišljati stvari sa nekakvog sastanka da bi vjerojatno zaštitio sebe, misleći da kao ja možda imam veze sa njegovom ulogom optuženika u slučaju koji je vezan za sve ono što se zbivalo u Janafu. Neka se on brine o tome koliko je novaca nestalo iz Janafa. Dakle, dobro sam shvatio, nemate veze s takvim nalogom. Nemam veze ni sa tom novinom, ni sa tim insinuacijama, a ni sa optuženikom uskoka. A jeste li mogli spriječiti ono zatvaranje potrebne? Jeste li mogli utjecati da ona i dalje radi? Što se tiče, dakle, i vaših pitanja, već vidi se da smo u jednoj zoni bucanja, dakle, Petrokemija je u Kutini. Ispričavam se. E, pa dobro. Rafinerija sam znači, se, pardon. Dakle, ja sam već i na aktualnom satu u Hrvatskom saboru rastumačio sve te procese, nemam tu više što dodati, a odazivat se na inicijative koje rade mostovci, ovi isti koji nešto govore o BH, a nemaju pojma o tome, nije doprinjeli ništa, radi nekakvog svog PR-a sa pretekstom uskokovog optuženika, odgovor je nula. Kako komentirate evo novi krak afere INA, dakle Rada Škugor, majka Damira Škugora, 9,5 milijuna kuna je zaradila, dakle riječ je zapravo o firmi koja se bavila prodajom šivaće opreme, ako se ne varam, koja je otkupila pa ponovno preprodala, dakle od vodovoda, ako se ne varam, potraživanja PPD u gospodina Vujnovca. U kojem je trenutačno fazi ta afera? Znate li što o tome? Nemam pojma, ne znam ništa. Vidio sam vijest jučer, to je sve što o tome znam. Ako ima neko o tome nešto ispitati, onda to sigurno nije vlada. Nema nedodjeljivih. Pitajte dobro, ne znam, nemam pojma. Kako bi to znam? Če li biti dogovora nešto vezano za ove diplomatske misije u inozemstvu? Danas je Milanović poslao poruku da sve ide u paket, pitanje upražnjenih mjesta u Morku i diplomacije naših Hrvatskih.
Što se tiče diplomatskih mjesta, mi smo poslali prijedlog još prije 2 godine. On ga je izblokirao nekakvim nebulozama o tome da je 50-50 praksa između vlade i predsjednika. To apsolutno nikada nije bila praksa. Ispitajte ove žive predsjednike. Ima ih još dosta. Je li to bila praksa? Pa niko kaže da je bilo 50-50, odmah ćemo se dogovoriti. Budući da to nije bila praksa, da govori s ljudima koji nešto o tome znaju, onda ćemo čekati dok se ne dogovorimo. A što se tiče VSOE, dakle, miješati imenovanje ravnatelja vojno sigurnosne obavještajne agencije s nekim drugim imenovanjima u MORH-u, to je očito neka njegova želja. Ja znam što je naša obaveza. Naša obaveza je naći novog čelnika VSOE, a ovo će sukladno nadležnostima, kao što je to bilo i do sada, razgovarati sa ministrom obrane, kojeg je, kao što vidim, ponovno hvali. Slučaj Bačić. Biste li to još prokomentirali? Kažem to slučaj sam. Bačić, kaže. Pa eto, kaže predsjednik da će zletiti na glavu za ratne škole, može li to, imaju te ovlasti predsjednik. Znate, kad je neko ovako teško poražen na jednom vanjsko-političkom polju, onda traže bilo što, ne bi li došli u situaciju da vi mene pitate nešto o temama koje su apsolutno nebitne. Prava vanjsko-politička tema je svo ovo vrijeme, ovih godinu dana, da je štetio borbi za interese Hrvata u Bosni i Hercegovini, ponavljam, štetio, isključivo štetio, dakle, stvarao neprijatelje, antagonizirao, vrijeđao Bošnjake. Meni se čini, čak činio sve da gotovo ugrozi strateške ciljeve Hrvatske, a to su eurozona i Schengen. Dakle, kad gledam realno, mora se čovjek zapitati čemu to. Znači, ako imate Schmidta, ne Šulca, ne Šolca, ne Švabu, ne svinjara, nego imate Kristijana Schmidta koji jedini može pomoći ako propadnu svi drugi napori, a vi ga konstantno vrijeđate mjesecima, a sigurno ne želite dobro. Zamislite da vama treba nečija pomoć, a vi ga istodobno vrijeđate. Pa ja mislim da u normalnim odnosima između ljudi teško da bi vam neko koga jako vrijeđate pomogao. Ali ovaj čovjek je unatoč njemu pomogao Hrvatima u Bosni i Hercegovini zato što ima povjerenje u neke druge ljude u Hrvatskoj koji se bore za interese Hrvata u Bosni i Hercegovini strpljivo, inteligentno, s argumentima, sa ciljem iznalaženja rješenja. Tako da ovo cijelo angažiranje danas, oni su kao jučer čekali da svi kažu da je dobro, a danas će oni, eto, hladno, kao tako pametni i vrhu naravni Kissingeri, on, ovi Mostovci, Domovinski pokret, svi će oni sad soliti pamet nama koji dobro vidimo, dobro čujemo, dobro čitamo, dobro znamo što smo mi radili, a što oni nisu, o tome je li nešto dobro ili ne. Tako da ovo bacanje nekih nebitnih tema je puno važnije. Meni čudi kako njega niko nije zapitao od hrvatskih medija, pa zar nije preko vikenda skupina, pazite sad ovo, predsjednika, država Srednje i Istočne Europe donijela izjavu, još kažu mi predsjednici država Srednje i Istočne Europe koji smo posjetili Ukrajinu nakon što je počela ruska agresija. Ja sam to vidio, onda gledam ovako popis tih zemalja, gle čuda, nema Hrvatske. Što ga to niste pitali? Možda odbio? Možda propustio otići u Ukrajinu? Možda propustio izraziti solidarnost ili možda mjesecima izricao tlapnje o tome kako je Rusija jaka i kako Rusiju ne treba dirati? Sjetite se toga. Dakle, ovo kad se bude analiziralo, ova godina njegov rezultat oko Bosne i Hercegovine nula, da pa će minus zbog građanja štete, principijelno solidarnost s Ukrajinom, osuda Rusije, ponovo šutnje. To čak ide toliko da ni hrvatski mediji to ne primjećuju, nego se bave ovim efemernim pitalicama koje se onda kao nekako izrezali u situaciju u eter. Predsjednik Milanović kaže da ste vi pobjegli u Njujorka, mogli ste lupiti prstom, šakom, stolom, ne znam točno kako se izrazio. Pa meni je žao što vrijeme. Se mogla riješiti djelovanjem vaša vlada. Žao mi je što gubite vrijeme citirajući ga. Dakle, ja sam bio na općoj skupštini u Njujorku, kao što je on bio lani. Onda je postavljam, on lani bio vrijemunac u toj logici. Preklani je bio COVID, pa nije išao niko preklani. Onda valjda Kolinda Grabar-Kitarović pobjegla u Njujorku. Preklani isto, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Ja sam zadnji put pobjegao u Njujorku 2017. Dakle, te nebuloze o kojima on govori su jako štetne i njih bi trebalo temeljito analizirati. Ali mislim da čitajući medije danas,
da ipak 90% aktera koji se razumiju u politiku, koji se razumiju u vanjsku politiku, koji dobro znaju što je dobro za Hrvate u Bosni i Hercegovini, a što je loše, su jasno prikazali čija se politika isplatila, čija je bila uspješna, a čija politika je bila neuspješna, štetna i sramotna. Sad vidite na najplastičniji način tu razliku, ono o čemu sam ja govorio sve ove mjesece, a pitajte ostalo Hrvate u Bosni i Hercegovini. Slušajte što govore Bošnjaci i pitajte Hrvate. A onda tek kao checkpoint pratite ove Kissingere iz dvije stranke i njega što su rekli. Jel mislite da će položaj Hrvata biti bolji u budućnosti koja dolazi zbog ove odluke Šmita i hoće li se naravno, te stvari revidirati? Naravno da hoću. Na bolje za Hrvata. Ovdje je bio cilj napraviti osigurače. Osigurače da Hrvati budu dio vlasti, dakle izvršne vlasti na razini federacije, sa ovakvim osiguračima nakon ovih izmjena to se sigurno dogodilo, to kažu svi, to čak i Komšić rekao danas, ako ste mogli pratiti ovo što on govori. Prema tome mislim da je tu uspjeh jasan, da je nedostatno u smislu cjelovitog rješenja izbornog zakona, pa to znamo. Ali vodimo računa. Dakle, vrlo važna teza u kojoj on plasira, moglo se nešto s prstom, sa šakom, sa bukanjem, nikad nije se moglo ništa. Nula, zero. Zakone u Bosni i Hercegovini donose predstavnička tijela Bosne i Hercegovine. Pregovore o izmjenama Ustava Federacije i izbornog zakona vode političke stranke u Bosni i Hercegovini. Možda uz facilitiranje, potporu različitih međunarodnih predstavnika SAD-a, Evropske unije, Kvinte, visokog predstavnika Hrvatske kao susjedne zemlje, ali donose oni, ne donosimo mi. Ne donosi Hrvatski sabor, ni Hrvatska vlada zakone koje vrijede za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, što je poanta ovdje? Da bi se došlo do rješenja koje je održivo potrebno dugoročno ostvariti kompromis i dogovor političkih stranaka, institucija i prije svega konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, a to su Hrvati, Bošnjaci i Srbi koji tamo žive. Naša je poruka bila ovdje, rastonočili smo problem, Kristijan Schmidt je itekako bio svjestan bitnosti očuvanja konstitutivnosti Hrvata i ovim njegovim izmjenama to se dogodilo.